draga braćo i sestre, prije početka zajedničkog euharistijskog slavlja u ime svih katolika i vjernika Hrvatske katoličke misije Beč molim nadbiskupa Vrhbosanskoga, uzoritoga kardinala Vinka Puljića, da otkrije i zatim blagoslovi ovu spomen ploču koju zahvalni Bogu i Bečkoj nadbiskupiji postavi smo mi Hrvati katolici Bečke nadbiskupije godine gospodnje 2020. A koja nas podsjeća, a podsjećati će nas i buduće generacije na velike jubileje za Hrvatsku katoličku zajednicu Bečke nadbiskupije. Na 60. obljetnicu osnutka Hrvatske katoličke zajednice u Beču od strane fra Mirka Čovića, na 50. obljetnicu crkve 9 korova Đolskih, poznatiju kao crkve Ampuf, kao mjestu na kojem su 5 desetljeća neprekinuto Hrvati katolici se okupljali slaveći Boga na materinjem hrvatskom jeziku. Oče kardinale, molim vas, otkrijte spomen ploču. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Gospodin s vama. Pomolimo se. Gospodine Isuse Kriste, koji si svoje apostole uvijek iznova šalješ po čitavom svijetu, da navještaju Tvoje kraljevstvo i sve narode sabiru u zajedništvu jedne crkve, okupljene oko jednog pastira, molimo Te, izri svoj blagoslov na ovu spomen ploču, koja nas podsjeća na 60 godina organiziranog djelovanja hrvatskih svećenika Franjevaca među Hrvatima katolicima u Bečkoj nadbiskupiji i na 50 godina neprekinutog okupljanja Hrvata katolika u ovoj crkvi Ampuf kao mjestu zajedničkog slavljenja Euharistije na hrvatskom jeziku. Blagoslovi, molimo Te, nebeski Oče, ovaj grad, Bečku nadbiskupiju, njezine vjernike, ovu hrvatsku zajednicu koja želi biti dio Boga naroda. Blagoslovi ovu spomen ploču, neka ostane trajnim svjedokom našeg zajedništva s Tobom i u Tvojoj crkvi po Kristu Gospodinu našem. Amen. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Započinut ću svetu misu, koja je na poseban način misa zahvale. Zahvaliti što smo se mogli koji su se okupljati 60 godina i što smo mogli u ovoj crkvi 50 godina hraniti svoju vjeru kroz primanje riječi Božje i primanje sakramenata. Ujedno je to trenutak da se pomolimo za sve one koji su utkali te godine na ovim prostorima, bilo pastiri, bilo pastoralni djelatnici, bilo vjernici. Također, ako su umrli, neka im Bog bude milosti. Ako su živi, da budu ustrajni i vjerni. Slaviti jubileje jest trenutak zahvale, ali i trenutak obnove revnosti i žara. Neka Gospodin udijeli na ovom slavlju tu radost vjere, revnost i žara, živjeti i svjedočiti. Zato se pokajmo za svoje grijehe na početku mise, skrušenim srcem i živom vjerom slavimo u svetu.